Kada je u lipnju prošle godine u Zagrebačkom muzeju za umjetnost i obrt otvorena izložba Umjetnost uvjeravanja, moglo se odmah predvidjeti da će se o njoj govoriti dugo nakon zatvaranja. Uz zanimljiv sadržaj, pregled povijesti oglašavanja u Hrvatskoj, projekt je ponudio i izniman izložbeni postav. Nije nam bio cilj kao ni Peđi Vukiću da to napravimo neku kronologiju i nanižemo stvari, nego napravili potpuno jedan autorski postav, multimedijski i interaktivni, koji je na svoj način potpuno jedno novo viđenje izložbe. Viđenje autorskog dvojca Rašić-Hržić i ostalih mlađih dizajnera studija Rašić nedavno je u New Yorku nagradio The One Club, organizacija koja promiče inovativna dizajnerska rješenja. To je za našu sredinu još bitnije, da se ne daje samo naglasak u današnjem brzom razvitku ovog kapitalizma kod nas baš na te marketinške stvari, nego evo jedan dizajn koji ima nekako svoje mjesto i u kulturi. Studio Rašić ovim je projektom dokazao da su u Hrvatskoj ostvarivi najzahtjevniji kulturološki projekti, te još jedanput potvrdio velike mogućnosti domaćeg dizajna.